Dobrodošli na kanal Tarotologija. Ovo je nedeljno otvaranje za Jarčeve. I, dragi moji Jarčevi, moram samo da napomenem da je ovo samo otvaranje e, generalno, što znači da se neće svaki strelac prepoznati u njemu. Ova karta je definitivno žela da izeđe. Čim ih izvedimo, znači onda ćemo predstaviti šta je ono što, što predstavlja samo otvaranje. I hajmo još dve karte da ovo bude interesantno. I ova prva kolona govori o vama. Hajdemo da vidimo šta je ono što je ovdje u samoj situaciji. Pa sledi savjet. Malo interesantno. I na kraju ishod ili budućnost. I sada kada pogledamo same ove e, energije, imamo u ovoj prvoj koni koja predstavlja vas, kraljicu pentakva i šest pentakva nije iznenađenje što su ovdje jake materijalne energije, jer jarac ima uvek neku vrstu akcije koju želi da preduzme. Kraljice Pentakla i same kraljice u Tarotu nose uticaj. Kraljica Pentakla je neko ko sa svojim velikim srcem spreman je na neke određene Nije, nije to žrtva, ali spremni ste da neke stvari stavite iza sebe, da gledate da, da, da negdje žrtvujete malo nešto da bi nešto postigli. Znači, neko ko je svjestan, šta sve posjeduje, šta ima, šta zna. Neko ko sa dve noge stoji na zemlji, ko, ko razume situaciju, nije osoba koja se sada gubi u snovima, u nekim nerealnim željama. Obično kada jarac postavi cilj, to je cilj vrlo jasno definisan šta je ono što treba da se postigne. I sa ovom energijom kraljice Pentakla to je kao da imate osobu koja je bukvalno trenutno jasno šta je ono što mu fali u životu što želi da postigne. Nećete povjerovati koliko je taj način razmišljanja bitan za uspeh u životu. Zato što ljudi kada kažu da nešto žele, oni ostanu na tom principu ja želim. Ne razmisle i ne naprave plan kako da stignu do toga. Obično je ona to u stvari onaj najteži deo. Ispunjenje želje se dešava u trenutku kada mi to sebi omogućimo. E sada, jarac ovdje na strani znači, svojoj ima kraljicu pentakla, a to je upotpunjeno sa šesticom pentakla. Kao što sam rekla, prva energija kraljice tačno zna šta ima od resursa vi znate tačno šta je ono, što se ima, što se nema, gde treba da se doda, gde treba da se oduzme. E, to nije samo u poslovnom smislu i prvenstveno materijalnom smislu. Ovo može da bude veoma i u emotivnom. Znači da ste tačno svesni koliko trebate negdje da investirate da bi dobili emotivno zadovoljenje. Da li je to u pitanju znači, e, emotivni poslovni partner, ali to je onaj trenutak kada jarac vlada situacijom. Šest pentaka dovoljno unapređuje samo energiju. Šestice u samom tarotu znači rast, znači neka vrsta napretka. U ovom slučaju to je onaj trenutak kada e, Jarac zna tačno koliko sebe može da podeli s drugima. U smislu, da li neko zavređuje vaše vrijeme, da li je ovo, na primjer, partnerski odnos koji vi shvatite da trebate više da investirate, da bi vi više dobili. Ili onaj trenutak kada trebate da, da negde, možda negde pozajmite pare, da bi se taj neko podigao na noge, ko može kasnije, tokom a, drugog perioda, nekog da vam bude veoma isplativ partner, neko ko će da, da zna da vrati da ceni u suštini bolje reći to što ste vi za njega uradili. A, sama a, situacija je vrlo interesantna zato što s jedne strane je imamo energiju paža kupova, s druge strane je još jedna šestica mačeva. A, ova sama energija paža kupova je vrlo interesantna zato što paživi sa sobom nose a, neku vrstu informacija, poruka, ali također to je energija koja je nezaustavljiva. Znači, to je onaj kapisla koja može da omogući da se lavina pokrene. Znači, ono bacite grudvu sa, sa, sa vrha planine i samo gledate kako se potencijal, kako se grudva pravi i postaje sve veća i veća i veća i veća. Šta je paš kupova? Paževi kupovi su nekoliko su emotivni, intuitivni, a, a, znaju a, tu a, emotivnu stranu sebe i sada kada to kažem, a, ljudi obično imaju komentar, ali dobro jarčevi pa baš nisu poznati po tome. Možda je ovaj energija recimo šest pentakla ili kraljice pentakla vama primarno jasnija, ali ova energija u vama da, da znate tačno sa kime želite sebe da podelite, apsolutno postoji u arčevima. I to je ovaj trenutak, kao što sam rekla. Možda je potrebno negdje malo više investirati da biste na duže staze profitirali. Šest mačeva je vrlo interesantna energija koja govori o tome da neke stvari koje vam u životu emotivno nisu poslužile, a to su neke emocije, neki bagaž. Napr. Zamislite da ste od uvek imali... A, neki strah nerealan od, od nekih situacija u životu. Naprimjer, da verujete totalno nekoj osobi ili da sebe stavite u tu poziciju da vi budete, na primjer, da, da, da zavisite od neke osobe. To nije primarno energija koju, recimo, jarac ume da, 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 da ostvari, ali ovdje je onaj trenutak kada možete da pomislite hej, ja tebi mogu da verujem neke nesigurnosti svoje u celu situaciju. Na primjer, ako ovo a, jarac koji ranije bio povređen u nekoj vrsti Uh, veze, ne mora da bude samo emotivna, može da bude to i poslovna priča, gdje vi sad to malo vučete sa sobama, pa ovaj onaj trenutak kada shvatite, znate ono kada ojačate sami u sebi, kao ova kraljica pentakla mojim, ja umem i da kontrolišem situaciju i to ostaje nešto iza mene. To je ponekad mnogo bitno za ljude, da stvari koje im ne koriste emotivno naprave tu neku vrstu tranzicije, da se pomere sa, sa određenog mesta. Ne bi me čak iznenadilo, ova karta ume ponekad da, da govori o nekom kratkom putu na kome to može da se desi. Znači, bukvalno, ne samo... Ono uobičajeno, znači u, u, u tom nekom uh, duhovnom smislu da se pomerimo sa neke mrtve tačke, nečega što nam nije koristilo, nego da tu bude neko čak fizičko poverenje, neki kratak put koji može da vam obezbedi tu vrstu uvida ove nedelje. To ne mora da bude ne znam, neko veliko putovanje, to je kao bukvalno, kaž, kažem, neki kratak put koji vam omogućava da sebe pomerite iz mesta. A ova kraljica a, kupova za savjet i a, četiri štapa su taj potencijal koji treba da se ispuni ove nedelje. Kraljica kupova ima sa sobom ekstremno jasnu energiju i uticaj koji sa sobom nosi nekoga koji je jednostavno a, ima nežno srce, povezan je sa svojom dušom, a, povezan je sa svojim emocijama, neko koja je emotivna, pored toga što je Spiritualno i, i a, ima a, logičnu inteligenciju, sadrži tu emotivnu inteligenciju. Znači, neko ko razume svoje srce, razume svoju dušu i onda u skladu sa time ume da ubaci logiku u celu priču. Neko će sada reći kako mislite logika u ljubavi. Pa vrlo jednostavno da znate u koga uložete, zašto uložete. Kao što sam rekla, nekome ćete možda malo više vi trenutno pružiti da bi to na duge staze vama bilo veoma onako lepo isplaćeno. A ova četiri štapa, četvorke su u samom tarotu prevashodno stabilnost, sigurnost. Ova četvorka štapova predstavlja harmoniju, neku vrstu proslave, radosti, potencijalnosti, ovo je definisanje u nekoj rupciji ako neko čeka ponudu za brak, za neku vrstu veritbe. Ovo je ta vrsta ponude koja je veoma jasno izražena za Jarčeve ove nedelje, što znači ono emotivno ispunjenje, harmonije, sreća. I to dolazi baš iz ovog, kao kažem, ova karta se ne dešava bez ove karte, samo da se razumemo a početak je, znate sami gdje. I kada pogledamo sada e, ove karte što se tiče ishoda, imamo energiju osam pentakla, a odmah ispod toga vite štapova. Osmice pentakla su fenomenalna energija, osmice govore u promjenama u našim životima, u samom tarotu, znači nešto što se sigurno menja. I ova osmica pentakla je ta energija nekoga koja ima upornost, znanje e, o... Obraća pažnju na detalje. Neko koje od ove šestice i, i, i tog darežljivog ja mogu sve svude, da u jednom trenutku shvatite da trebate i na sebi da radite, to je energija da nečega što vi već imamo u sebi, znači nešto što već postoji u nama kao kvalitet, kao, kvalitet kao čoveka, kao bića, možete da unapredite. To je ta energija osmice pentakla koja od nečega što već je naše, posjedujemo ga, napravi nešto kvalitetnije. I ne bi me iznenadilo da to jeste u neku ruku povezano sa tom em, emotivnom smirenošću koju trenutno posjeduju jednostavno a, jarčevi. Jer to bukvalno radi na tome da, da ste ovdje nekoga, to je sebe u suštini, pobedili, ostavili sve ono što vam ne treba iza sebe i prepustili se ovoj fenomenalnoj energiji ispunjenja. Sve se zaokružuje s ovim vitezom štapova. Vitezovi u samom tarotu govore akciju akciji. Šta, šta, šta je ono što najviše volim kod Jarčeva? To što ne prepustate da sve ostane na rečima. To je onaj, jesmo zacetali cilj, e onda ćemo stići na cilj. Ako je cilj emotivno ispunjenje, dobit ćete emotivno ispunjenje. Ali to je nije ono kao dobit ćete, pa sad to je palo u krivo Jarčevi, oni ništa nisu radili. Ne, Pogledajte šta ste sve prošli da bi mogli da dođete do ove energije. I to je prevashodno, znači, energija nekoga ko jednostavno je šarmantan, koji je uporan, koji ima smisao za strast avanturu. Znači, to je nekoj drugoj strani, ako govorimo o nekoj novoj priči, ljubavnoj ili poslovnoj, vi jednostavno predstavljate taj, kao kažem, shvate ko ste i šta ste. I onda setite se ovog ispunjenja, ako ste nekome dali, i pomogu u nekom tret, teškom trenutku, nije čudno što u vama vidi neku tu vrstu a, snage, volje za boljim životom. I da onda on ili ona žele da vam jednostavno u životu a, učine tu uslugu da vam bude lijepo. Tako da imate onako, kažem, neku vrstu ovaj, a, a, potencijala da neke stvari koje ste u životu uvukli sa sobom, a to nisu bile energije koje su vam koristile, da se ove nedelje otarasite toga i da u, u ovoj priči sa tom nekom harmonijom života neke stvari vrlo lepo a, i ostvarite, dragi moji jačevi. Ovo bi trenutno bilo sve za vas. Pozdrav i do sluša.